Požega 2013. godine slavi 150 godina rođenja i 95 godina smrti velikog, doista velikog Dragutina Lermana, a njegov životni put sve je samo neobičan. Rođen je davne 1863. godine u obitelji poznatog požeškog tkalca Đure Lermana, a krsni kum mu je bio otac tek godinu dana mlađeg Julija Kempfa, za kojega će ga cijeli život vezati duboko i iskreno prijateljstvo. Za razliku od našeg Kempfića, koji je još od djetinjstva bio knjiški moljac i samim tim dobar gimnazijski đak, Lermana su poslali na trgovačke nauke, prvo kod strica u Budimpeštu, te onda u Brod na Savi. No, tamo se sasvim slučajno inficirao sa željom otkrivanja novih svjetova, pa je sa svega 16 godina, bez znanja roditelja, 3 mjeseca pješačio do Hamburga, pa brodom do Londona, odakle je kanio put Sjeverne Amerike. Nažalost, ili na sreću, radi nedostatka novca, ali i nepoznavanja jezika, morao se vratiti natrag kući. No, to ga nije obeshrabrilo. Naš je Dragutin marljivo učio i zahvaljujući žarkoj želji, ali više sreći, sasvim je slučajno upao u čuvenu Stanleyevu Kongo ekspediciju kao najmlađi član sa svega tek napunjenih 19 godina. U Africi je proveo 13 godina kroz 4 putovanja u službi belgijskog kralja Leopolda II. Svojom predanošću, samodisciplinom, neiscrpnom energijom i filantropijom mnoge je zadužio. Prije svega afrički narod kojega je prosvjećivao, borio se protiv njegovog ropstva, pa onda Narodni muzej u Zagrebu kojemu je darovao preko 500 predmeta otkupljenih od domorodaca za vlastite novce i na kraju hrvatski narod kojemu je u čast slapove na rijeci Kvilu kao prvi bijeli čovjek prozvao Slapovi Zrinski. U svojim dnevnicima koje je marljivo vodio ostavio je veliki doprinos za brojne znanosti, od geografije, biologije, zoologije i kartografije sve do etnografije. Njegova pisma, redovita pisma, Julije Kempf je objavio u listovima i novim listovima iz Afrike, poučnom i zanimljivom putopisnom štivu. Što radi velike ljubavi, što radi narušenog zdravlja od malarijske groznice, Lerman se s posljednjeg putovanja vratio vrlo brzo u rodnu Požegu, koja ga je dočekala kao svog heroja. Oženio se za 13 godina mlađu Hedvigu, najmlađu kćerku brestovačkog vlastelina, jednog od najbogatijih i najmoćnijih ljudi u Požegi, Mije Rajnera. Ovaj ga je odmah zaposlio kao ravnatelja u svojoj pučkoj banci i to je bio početak Lermanovog požeškog labuđeg pjeva. Oduševljen svime što je vidio u Africi, ali i u Belgiji, Lerman je silno želio razvoj Požege. Poticao je građane na povoljne kredite za obnovu požeških vinograda postradalih od filoksere, izgradnju kuća, pronašao je investitore za novoosnovano dioničko društvo Ugljenici Ratkovica, gdje je podigao i 2 tvornice, briketa i boje za cipele Nerosin. Predugo bi nas odvelo da nabrajamo Lermanovo učešće u društvenom i gospodarskom životu naše Požege u tih svega nekoliko godina početka 20. stoljeća. Nažalost, nezrela politička situacija zahuktala Europe pred Prvi svjetski rat i niz osobnih nesreća učinilo je da su mu sva nastojanja propala bankrotom Pučke banke 1909. godine. Još uvijek uvjeren da može pomoći Požegi i Europu oduševiti za svoja poslovna nastojanja, bio je prisiljen po velikim gradovima raditi najniže poslove da bi preživio, jer se u Požegu
nije smio vratiti. Tek 4 godine poslije uspio je zainteresirati ulagače u obnovu starih saskih rudnika u Kreševu u središnjoj Bosni, gdje je mukotrpno radeći u jeku Prvog svjetskog rata ostao sve do svoje smrti u 55. godini života. Umro je sam, ali mu je na sahranu došlo čitavo siromašno Kreševo, koje ga je kao plemenitog čovjeka koji je mnogima pomagao duboko poštovalo. Nažalost, Požega ga je vjerojatno zbog poslovnih neuspjeha dugo vremena držala pod tepihom, pa mu je tek 1988. godine podignuta spomen ploča na mjestu njegove rodne kuće, kada su mu 70 godina poslije objavljeni afrički pa potom i kreševski dnevnici. Gradski muzej Požega u svojoj zbirci Dragutina Lermana čuva građu koja doista pokazuje koliko je velik i plemenit bio ovaj čovjek, kojega naša mala sredina baš i nije uvijek bila spremna razumjeti uza sva njegova nastojanja da nam donese napredak kao nekada afričkim domorodcima.